gradonačelnika Bandića i gradske uprave. A to je da građane, odnosno roditelje, čije djeca idu u školu, ne upozna s elaboratom statičara u kojem se opisuje da li je zgrada sigurna za djecu ili nije. Da ne upozna roditelje sa projektom obnove škole. Jer škola se ne treba vratiti u prvotno stanje. Škola se treba ojačati seizmički, protupotresno, kako bi djeca bila sigurna. I to je ono što stalno govorim. Ja ću svoj posao raditi kao gradonačelnik u savezu sa građanima, uključiti ih u odlučivanje. Dakle, ovakvi projekti i ovakvi podaci moraju ići na znanje građana. Građani imaju pravo znati u kojem je stanju škola i kako se misli škola obnoviti. Građani moraju biti dio tog procesa. Ono što ćemo tražiti je seizmički certifikat za sve škole i vrtiće u gradu Zagrebu. Da svi roditelji budu sigurni da im struka garantira da su objekti u koji šalju svoju djecu sigurni. Taj smo već zato postavili u gradskoj skupštini. Tražimo od gradonačelnika Bandića popis svih škola koje su oštećene u potresu. Tražimo također da nam kaže koje škole je obnovio, odnosno što je gradska uprava učinila u ovih zadnjih godinu dana od potresa na tome da škole i vrtići budu sigurni za našu djecu.